Hrvatska je bila jedna od pet zemalja u svijetu koja je radila pod mornaricom. Evo to me interesira, da mi ostanemo na ovom našem području. E pa, zato, ali što hoću reći? Škver. E pa, evo, konkretno vam govorim, od onoga koji je radio takvu podmornicu, mi smo došli do toga da je prije 2-3 godine vođena polemika između Tehničkog muzeja u Zagrebu i Pomorskog muzeja u Splitu, ko će uzeti zadnji. To je nedopustivo. To je nedostatak razvoja nacionalne strategije. Da imamo razvoju nacionalnu strategiju, onda bi Hrvatsko ministarstvo obrane naručilo podmornicu koju bi uvelo u svoj sastav i već znajući da će čim je uvelo u svoj sastav zapravo izložiti. To je kao da ste vi ovdje, kad govorimo o Jokeru, izložili robu na policu i pojavit će se kupac za nju. I zapravo vi umjesto da proizvedete podmornicu, idete plasirati na tržište, ona prolazi i dobija referencu u vašem obrambenom sustavu. To može biti za neka druga isto tako područja, vrijedi za razne plovne objekte. Ali ako nemate taj sustav, onda vi naravno to ne možete raditi, ne možete koristiti Brodarski institut, ne možete Ruđera Boškovića, ne možete Hidrografski institut u Splitu koristiti na adekvatan način. Morate imati sustav koji vam omogućava da svoje potencijale iskoristite. To će ljudima biti vrlo blisko na ovaj način. Često se govori da li Hrvati vole raditi. Ja? Što je zapravo u osnovi glupost. Svakog našeg čovjeka kad pošaljete ili slali, kad su odlazili više ljudi u zapadnu Europu, su bili vrijedni. Nisam nikad čuo nigdje u svijetu od Novog Zelanda pa do Kanade ili ovdje u Europi da je neko rekao da Hrvati nisu dobri građani, lojalni, vrijedni itd. Ali zašto? Zato što mi naš talent ubacimo u njihov organizirani sustav. I njemu se prilagođavamo i tako radimo. A ovdje mi nemamo sustava. Mi dobro nismo imali puno ni prilike. Znate, mi smo zemlja koja je u nastanku, u povojima. Rekao sam da ćemo biti punoljetni u siječnju sljedeće godine. Dakle, tu se mora dogoditi promjena, ali morate znati kud idete. Sve zemlje koje su uspjeli, od Malezije, Južne Koreje, Japana. Evo jedan podatak, pa malo radi optimizma gledateljima. 50. godine vam je Japan imao 35% manji društveni bruto proizvod od Hrvatske. Probajte zamisliti, jedan veliki, moćni Japan od kojeg se dojučer tresao cijeli svijet je bio po glavi stanovnika slabiji. Još 60. godina, Južna Koreja, koja danas svi imamo ove klime, automobile koji dolaze, brodovi su nam glavni konkurenti koji dolaze iz Koreja, stotine hrvatskih inženjera rade kao specijalisti u korejskoj brodogradnji, naši ljudi tamo. Dakle, to čudo, 60. godina tamo je vladala apsolutna glad. Znači, nada postoji, tješite nas. Ali je postoje, ali mora se dogoditi na razini države nacionalna strategija, u kojoj će na 10 točaka, na jednom ovakvom listu papira, biti napisano nešto što će vam razumjeti i kardinal, i predsjednik države, i ovdje je ribar, i prodavač ovdje u Jokeru, i ratar gore u Slavoniji, kojemu će svako koštati 10 zapovjedi Božji. Ali koji će slušati i provoditi dijalog tako. I ja bih volio, kad bismo uspjeli dobiti taj dogovor, i da počnemo funkcionirati i predsjednik Republike, i vlade, i guverner, i predsjednik Sabora, i predsjednik Ustavnog i Vrhovnog suda, zajedno da pokrenu proces izrade te strategije i da jedan dan donesemo pred narod na jedan referendum. Zašto to? Zato što će se mijenjati predsjednici i vlade i sve će se to mijenjati, a to je trajni posao. To nije posao jednog mandata, dva mandata, to je posao koji će trajati 20-30 godina. I naravno da nećemo čekati 30 godina da bi onda bilo bolje. Mi moramo već u nekom razumnom roku, kad to usvojimo, pokazati da znamo kud idemo i ljudi će to osjetiti. Jer mlađima vama to neće ništa značiti, ali starijima, a ja se toga sjećam. Dobro, recimo 60. godina, ko danas se sjećam, stao sam tu u Mažuranićevom 5, kad je otac donio prvi suprahon, češki gramofon, pa sam ja to puštao, Tereza, Nono, moj dobri Nono, cijela Mažuranićeva je zvonila. Niste ponosni? Ne, to je bio veliki događaj. Onda je došao, ne znam, televizor, pa je bio auto, pa vikendica. Jednostavno, ti si imao osjećaj da rasta. 80. godina, sve smo to imali i bolje. Nismo cijeli. Ali ne, nego smo znali da sutra neće biti bolje. U nas se uvukao strah od onoga što dolazi sutra, strah gubitka onoga što smo stekli. I taj nas je strah paralizirao, a on traje već sada skoro 30 i nešto godina. I tu je zapravo problem, tu je opasnost za Hrvatsku. Zato je bitno ubaciti, ako hoćete uspjeti u bilo čemu, tu dozu samouvjerenosti, a ne beznadnosti, optimizma, a ne defetizma. To je jednostavno psihološka komponenta u životu svakog čovjeka koja je neodvojiva od uspjeha. Evo, osim toga što ste vi predsjednički kandidat, mene više interesira, vezano ste ipak za Split, to je onako lokal patriotski, ali naime imali smo dosta moćnika i u vlasti, imali smo čak i premijera, ali čini nam se da nisu baš puno napravili za Split. Šta sutra vi kad bi bili predsjednik bi napravili za taj naš prelijepi grad? Evo, kad bi mogao donijeti svojim autoritetom neku potporu ovome što se nalazi u vašoj špici, ovdje prekrasna špica, recimo Turandot, Vincero, dakle pobjeda. Odlična vizura grada. I odlična vizura budućega Splita, odnosno zapadne obale Splitske rive.
Predsjednik Republike može biti prijatelj grada. Dakle, predsjednik Republike može biti onaj koji gradonačelniku, županu daje ruku, otvara vrata hrvatskom gospodarstvu koje dolazi iz ove županije, ovdje iz Dalmacije, Splita, može otvarati vrata. To je zapravo ključ posla jer mi zapravo bez prodaje proizvoda i usluge ne možemo naprijed. Ali ne nama, jer znate, više sad dok je dolazio novac izvani, mi ga uzmemo pa onda nešto uvezemo i onda smo jako zadovoljni. Sad to više neće ići kako nema novaca izvana, sad ćemo mi morati nešto malo raditi pa onda to izvesti vani. A ne više prodavati, jel tako? Pa ne, dobro je i prodavati, ali morate stvarati, morate imati novu vrijednost koju će prepoznati međunarodno tržište. Jer to je zapravo izazov. To je, jer kao što, mi smo sad zaokupljeni svojim brigama i mislimo da je svijet oko nas ne postoji. A znate, i drugi se bore sa svojim problemima i mi smo zapravo u stalnom natjecanju. Kao što sam vam rekao, Split se mora boriti sa Šibenikom, Zadrom, Dubrovnikom u Dalmaciji, biti atraktivniji, bolji, privlačniji, sposobniji u privlačenju investicija, novih poslova. A onda će se Dalmacija, rekao sam, boriti s drugim hrvatskim regijama, a Hrvatska s Mađarima, s Talijanima, i ta borba zapravo stvara novu vrijednost. Ako u jednom trenutku ispadnete iz te borbe, zadovoljite se sami sobom i eto, sretni ste jer se, ne znam, ministar financije zadužio još 1,5 milijardi eura ili dolara u Sjedinjenim Državama, onda ste vi definitivno izgubili tu utakmicu. I to ne vidite u jednom trenutku, nego ono kad povučete crtu nakon nekog vremena. Onda vidite da ste zapravo u problemima. Tako da, predsjednik Republike, a pogotovo čovjek iz Splita? Čovjek iz Splita, onda je to naravno da je kapital za grad. Ali, i to moram nešto kazati, neće vam niko se nametati, to je u stvari građanske pristojnosti, i doći u vaš grad koji ima svog gradonačelnika i kazati, slušaj, ja bi tako i tako. To je u najmanju ruku nepristojno. Mi u stvari moramo ponuditi projekte, tako? Tako je. I doći pred one ljude, a nije mali broj ljudi. Samo kad biste popisali nas Splićane u Zagrebu, iznenadili biste se. Društveni život Hrvatske ne zamisli bez Splićana. Prema tome, ali pitanje je da ovdje se moraju definirati stavovi, ovdje se moraju definirati interesi, ovdje narod, Bogu hvala, sad bira direktno svog gradonačelnika, a onda on i ljudi koji su uz njega i institucije grada moraju jednostavno probijati se prema svojim ljudima. To je normalno, to nije ništa što je nekorektno ili politički ili bilo kako. Dakle, praktički već izmišljeno, samo treba to napraviti i realizirati. Upravo to, nekad, to će možda biti slušateljima zanimljivo, u doba Jugoslavije, Split je bio poznat po tome da bi se radovali onom danu kad će nekog od svojih istaknuti političara, iz doba komunizma, dakle, plasirati li u Zagrebu i Beograd, jer onda više nije smetao ovdje jedno radno mjesto više. A recimo u Sloveniji, kad ste razgovarali u Ljubljani, onda je svaki savezni funkcioner koji je dolazio iz Ljubljane, odnosno bio na službi u Beogradu, je svaki vikend morao doći u Ljubljanu. Na konzultaciji. Na konzultaciji, tako da bi nešto pomogli. Da. Da bi pomogli, da bi bio, jer to je tvoja baza, to je prirodno. Znate, Frano Supilo je rekao davno da se ne možeš politikom baviti ako iza tebe ne stoji bar jedna ulica. Dakle, taj odnos baze i onoga ko te predstavlja je vrlo važan, ali je odgovornost dvostrana. Dakle, onaj koji je otišao iz pojedine sredine mora o njoj briniti, ali sredina mora briniti o njemu i naravno čuva taj odnos. Jeli, to moram kazati sad pomalo u Hrvatskoj, mnogi to uspijevaju i sad ću biti malo možda politički nepametan kad ono kaže, ali ljubomoran sam na Zadrane. Dobro, ali oni su nešto napravili, pomogli su se. Ali znate kako funkcioniraju, mogu vam biti lijevo i desno, mogu vam biti u jednoj ili drugoj firmi, mogu pripadati bilo kakvoj podjeli, ali je li pitanje Zadra, treba li im, ne znam, CT za bolnicu, treba li im orgulje isfinancirati, treba li sad ovaj spomenik braniteljima u centru napravi, oni će stati u jedan put, svi zajedno za isti štap idu napred. I tako da na neki način, kad gledam iz pozicije Splita mi je krivo, a s druge strane mi je drago jer se to događa u Hrvatskoj Dalmaciji, pa je dobar primjer i drugima da se to tako može. Mi bi trebali biti ljubomori na njih i onda se pokrenuti ili tako, napraviti dalje. Biti jednostavno složan. Jer postoje, gledajte, mi se možemo politički razlikovati, vi i ja, oko nekih stvari. Ali i vama i meni je stalo da ovaj grad ima vrtiće, da ima škole, da su mu prometnice u redu, da se ljudi zapošljavaju, da postoji industrija. I to je jednostavno zajednički interes i oko toga se mora jedna sredina dogovoriti. To je recimo izazov ne samo Splitu i mnogim drugim centrima. Oni koji su u tome uspjeli, ti imaju iskorak. To je evidentno. Ja govorim, tu izuzimam Zagreb, jer je Zagreb u specifičnoj poziciji zbog visoke centralizacije zemlje. On je prava metropola. To je opravo i defekt sustava koji će se sigurno u narednom vremenu mijenjati. Hrvatska mora ići u decentralizaciju, prije svega financijsku. Jer to je preduvjet da bi se
stvorilo ovo čemu govorimo, natjecanje regija, odnosno županija, natjecanje gradova i... ali morate imati kapital, bez kapitala. Evo, interesira me, gospodine Vidošević, sutra kad bi vi postali predsjednik, da li bi onda smanjili broj općina, broj županija, da li bi možda bilo to prva jedna od stavki na koju bi vi možda utjecali? Ne, prvo...